pravo kart. Prva hrvatska novinar kart pisac popularnih roman i borac za ženska prava. Rodila sam se u Negovcu, selo pokraj Vrbovca. Moja otac bio uspješan poslovan čovjek. Upravljao je na imanje barona Rautka. Dobro je zarađivao, a ubrzo smo i preselili. Tragovi naše kuće danas više ne postoje. Svoje sam djetinjstvo provela raznim imanjima Hrvatskog Zagorja. Kupili smo imanje Golubovec kraj Lovora. Tamo smo se najduže zadržali. Zvuči lijepo, zar ne? Ali nije bilo tako. Moje djetinjstvo uopće nije bilo lijepo. Mama je bila ljubomorna na tatu. Mislila je da ju vara. Čak je mislila da i ja znam nešto o tome. Kažnjavala me je tako što me je znala zavezati za stablo i ostaviti tako preko noći. A ja sam onda maštala o nekom lijepom životu. U tome mi je pomogla i moja dadilja Marta. Ona se brinula o meni, mazila me, igrala se sa mnom i pomagala mi. Jako sam voljela učiti. Prvi sam razred završila u dvorcu baruna Raufa. Tamo je dolazio učitelj i na mađarskom jeziku učio plemičku djecu i mene. Prošla sam s 5. Nastavila sam školovanje u gradu Varaždinu, a onda i u Zagrebu. Kući sam išla samo pod praznicima. Počela sam pisati već u školi. Prvo djelo bila je drama. To je ono što izvode glumci na pozornici. Predstavila sam ju na školskoj priredbi. Pisala sam i novine. To je bila tajna. Kada su saznali da ih ja pišem, skoro su me izbacili iz škole. Da su novine smjeli pisati samo muškarci. Čudna su vam to vremena bila. Tada su mislili da žene nisu jednako sposobne i pametne kao muškarci. Žene su se trebale udati, roditi, odgajati djecu i biti kućanice. To uopće nije imalo smisla. Ja sam htjela raditi i živjeti od svog rada. I tako, umjesto da su me poslali u školu u Švicarsku, morala sam se udati za šefa željezničke postaje u Mađarskoj. Uopće ga nisam voljela, niti sam znala tko je to. Život u Mađarskoj bio je grozan. Suprug i njegova majka me nisu podnosili. Zato sam odlučila pobjeći. Vratila sam se u Hrvatsku i pisala sam za novine Obzor. To mi je pomogao biskup Josip Juraj Strossmayer. To je ovaj gospodin što sjedi. Naravno da se moji roditelji nisu slagali s time, kao ni društvo. Bila sam uporna. Pisala sam i o politici. Zamislite, prva žena u Hrvatskoj koja je pisala o politici. Zvolili su me da uživo pratim sjednice sabora. Tako sam izvještavala o čemu političari govore. U Zagrebu, Beču i Budimpešti. Ljudi su jako voljeli čitati te vijesti. Biskup je prepoznao moj talent i je tako predložio. Pišem romane. Svaki dan sam pisala novi nastavak priče koji se objavljivao u novinama. Ljudi su ih rado čitali. Napisala sam puno knjiga. Najpoznatija je Grička vještica. To je zbirka od nekoliko romana. Tajna krvavog mosta. Maleus Maleficarum. Dvorska kamarila. Kontesa Nera. Suparnica Marija Terezija 1 i 2. Buntovnik na prestolju. Ovo je roman Kneginja iz Petrinske ulice.
prvi hrvatski na listički roman. To znači da se radilo o nekom zločinu. Tu još i Gordana, Tranka, a meni prizipore. Vite slavonske radnji na cesti i na uludnici. Ja sam da ih ima mnogo, ali svašta sam ja proživjela. Nije mi bilo lako, ali mi je drago da sam se borila. No sve svi po tome pamte i hvale. Ovo je moj stan. Umrla sam u 84. godini života u Zagrebu, u svom stanu na Dolcu. Pokopali su me na groblju Mirogoj. Ovo je pogled iz mog stana. Vidi se tržnica Dolac. Ako želite, moj stan možete i posjetiti. Čitajte moja djela i zapamtite. Zlo uvijek proždire samo sebe. Potrebno je samo strpljenja da se dočeka taj trenutak.